Dobar dan učenicima prvog C razreda. Danas učimo nešto novo i to konkretno kako otvoriti početno stanje na kontima na temelju bilance. Kada kažem početno stanje na kontima, onda zapravo mislim na unošenje prvog knjiženja na konto. To se čini tako da sve što je u početnoj bilanci u aktivi, sada na kontu knjižimo dugovno, odnosno sve što je u bilanci u pasivi, sada na konto knjižimo potražno. Podsjećam da početni saldo obilježavamo sa ovim oznakama koje vidite ovdje, ili PS, ili S sa kružićem, ili sa SA. Riješit ćemo primjer na temelju ove početne bilance. Vidite da u ovoj početnoj bilanci imamo niz stavaka. Patente, zemljište, strojeve, potraživanja od kupaca, zalihu goriva, zalihu sitnog inventara, žiro račun, a u pasivi temeljni kapital, obveze za dugoročni kredit, obveze prema dobavljačima. Dakle, da bismo otvorili početno stanje na kontu, moramo nacrtati toliko te konta koliko zapravo imamo stavaka u ovoj početnoj bilanci. Podsjećam, svaki te konto označit ćete sa stranom, odnosno slovom D duguje i P potražuje. U sredinu konta još uvijek pišemo naziv tog konta dok ne naučimo šifre, ovdje je riječ o patentima, a onda ćemo mu pridružiti i šifru iz kontnog plana koja je u ovom slučaju ova ovdje ispisana. Kako ću otvoriti početno stanje na kontu patenti? Jednostavno, ako je u bilanci istaknuto da patenti vrijede 45.000 kuna, njih knjižimo na dugovnu stranu i stavljamo oznaku početni saldo. Sljedeća stavka je zemljište, znači ista situacija. Označimo dugovnu, označimo potražnu stranu. Uz naziv konta napišemo šifru koju pronađemo u kontnom planu. Bilo je rečeno da zemljište u aktivi vrijedi 140.000 kuna u početnoj bilanci, znači da i ovaj iznos isto tako bilježim na dugovnu stranu 140.000 i stavljam oznaku početnog salda. Sljedeća stavka u našoj bilanci su strojevi. Pogledajmo, za strojeve rečeno da vrijede 25.000 kuna u početnoj bilanci. I opet crtamo te konto, označavamo dugovnu i potražnu stranu, stavljamo naziv, šifru pronađemo u kontnom planu, a iznos koji je u aktivi tih 25.000 kuna knjižimo dugovno i označavamo sa oznakom za početni saldo. Pasiva, dakle, ovdje imamo slučaj obveze prema dobavljačima. Znači, kaže da je vrijednost obveze prema dobavljačima u pasivi 24.000 kuna. Sve što je u pasivi kao početno stanje na kontu bilježimo na potražnu stranu. Pa vidite da je tih 24.000 kuna sada na potražnoj strani, također sa oznakom saldo. I tako bismo činili redom za sve ove primjere. Dakle, konkretno za potraživanje od kupaca, zalihu goriva, zalihu sitnog inventara i žiro račun, početno bismo stanje bilježili na dugovnu stranu na temelju ovih ovdje podataka. A za temeljni kapital i za obvezu za dugoročni kredit bismo početni saldo na kontu prikazali na strani potražnoj na temelju ovih podataka. Što je vaš zadatak? Zadatak je u bilježnicu staviti naslov otvaranje početnog stanja na kontima, prepisati tekst označen žutom bojom koji ću vam priložiti u Teamsu, a koji zapravo vidite ovdje, znači nema ga baš puno kao jednu pomoć u rješavanju. Zatim, kad to napravite, trebate u bilježnicu nacrtati te konta, na njima označiti dugovnu i potražnu stranu i na temelju bilance koju smo već rješavali u radnoj bilježnici
koja na strani 19, to je konkretno riječ o zadatku 7 razine 1, trebate dakle na temelju tog zadatka otvoriti početna stanja na kontima. Znači svaki te konto kojeg nacrtate morate označiti sa oznakom D duguje, P potražuje, nazivom konta, šifrom iz kontnog plana koji sam vam poslala. U ovom slučaju dakle imat ćete 15 konta jer toliko stavaka ima bilanca o kojoj govorim. Iako je bilanca koju smo rješavali, čisto samo da naglasim, sastavljena na dan 31.12., dakle kao zaključna bilanca, mi ćemo sada smatrati da je to ujedno i početna bilanca u novoj godini i otvarat ćemo početno stanje za tu novu godinu. Rok za rješavanje dakle ovog zadatka za formiranje početnog stanja na kontima na temelju zadatka 7 je 19.4. do 15 sati. Želim vam ugodan rad i puno uspjeha. Srdačan pozdrav!